zaista na današnji dan, dan ustroja 4. gardijske brigade ili 4. brigade Zbora narodne garde, kako smo se prvim imenom zvali, prije svega rade emocije, sjećanje na naše poginule prijatelje, na naše ranjene suborce, i uvijek ćemo se spominjati njih, njihovih djela, njihovih imena. Sigurno je dužnost svakoga od nas, njihovim obiteljima, odati zahvalnost i priznanje i evo čuvati uspomenu na njih. Ovo je zajedno, bravo, čakaj. Admiral, kako je? Bravo, pećete, hvala, sve dobro. Zapojnici, kako je? Dobro, dobro, i su zapojnici. Milaka nosi nam slavna, Milaka groba krije. Dok mu živo... ...počasnike ustrojstvenih cjelina Hrvatske vojske. Uzvrto vas i kratko vam se obati, moj veliki dan, novije Hrvatske vojske. Soba u kojoj će sigurno biti puno onih elemenata. Nacio, kamater te voli, umorna si, samo ti ne plaći. I danas se sjećamo riječi ministra obrane Gojka Šuška, koji je rekao da Hrvatska vojska ima 7 gardijskih brigada i da su sve i dobro ustrojene, i dobro obučene, a da je jedna udarna, a to je 4. gardijska brigada. Drago da smo nakon 24 godine ponovno ovdje u Kninu i da smo preimenovali vojarnu u vojarnu 4. gardijske brigade. Mislim da je 4. gardijsku brigadu uvijek najbolje opisao naš ratni ministar obrane, gospodin Gojko Šuša, koji je rekao da Hrvatska vojska ima 7 gardijskih brigada i da su sve dobro ustrojene i da su sve dobro obučene, a da je jedna udarna, to je 4. gardijska brigada.